sinovi ljubavi, sinovi vječnoga i neprolaznoga,
besmrtnog života, priznali da vrše volju Otca Nebeskoga, da tvore sve ono što ih je Gospod prizvao. U tom cilju je sagrađen i ovaj hram, sagrađeni svi zemaljski hramovi, da bi u njima se svjedočilo ime Božje, ime živoga i vječnoga Gospoda. Hramovi koji se ukrašavaju ljepotom, da bi ta ljepota uzvedala svoju ljepotu vječnu i neprolaznu, gdje sija ljepota lica Božjega, sija presvjena majka Božja, jagnje Božje, zaklonu za život svijeta, Hristos Gospod naš, gdje sijaju svi oni koji su za Hristo budili kroz vjekove i oni koji su ga proricali od drevnih proroka, od Jovana Krstitelja i oni koji su ga posvjedočili od prvih apostola njegovih ovdje u svim zemaljskim narodima. Malo prije čustvo i evanđelju pita Gospod svoje učenike, šta kažu ljudi, ko sam ja? A oni odgovaraju, jedni kažu da se prorok Ilija, drugi prorok Mojsije, prorok Jeremija ili neki drugi od proroka. A šta vi kažete, ko sam ja? Apostol Petar, koji je bio najživiji među apostolom, će reći, ti si Hristos, sin Boga živoga. Onda mu Gospod kaže, ti si Simon Petar, stijena, na toj tvojoj vjeri, na tom tvom ispovjedanju, sagradit ću crkvu svoju i vrata, pa ko neće nam vladati. A njemu kaže, Petre, to što si rekao, nije to urečeno po tvome razumu, po tvoje pameti, jer tu tajno ljudsko znanje ne može shvatiti, niti potvrditi na svoj način, nego je Duh Sveti, Duh Otca Boga Nebeskoga, onaj koji ti je otkrio tu veliku i svetu tajnu, da sam ja jedinorodni sin Boži, da sam spasitelj svijeta, da su o mene propovjedali proroci i svjedočili svjedo Jovana Krstitelja i da sam ja živi svjedok života Boga, prvi i posljednji početak i kraj. Alfa i Omega, svega, onaj kroz koga je sve nastalo i postalo što je postalo, što postoji na zemlji. Kroz Sina Božje jedinorodno i koji je uzveo svojim vaskrsenjem i vaznesenjem na nebesa, sa desne strane Boga i Otca uzveo svu tvorevinu na čelu sa ljudskom prirodom, sa našom ljudom, sa ljudima i sa nama ljudima ovdje na zemlji. Veliki događaj, strašan događaj, velika i strašna istina koja je iznad svake istinske istine i Božje pravde, ljubavi i dobrote, ličnost Krista Gospoda, to je temelj pasione, to je temelj ljudskoga bića, ljudskoga života, to je osnova svega onoga što se događa, sveto i časno u istoriji roda ljudskoga i svega onoga što se događa, što će se događati u vremenu i u vječnosti, do strašnoga suda i poslije strašnoga suda. Zato mi hrišćani smo sinovi Božji, to je naše zvanje i naše prizvanje. Sinovi svjetlosti, a ne sinovi tame i mraka. Sinovi besmrtnosti i svjedoci besmrtnosti, a ne sinovi prolaznosti i smrti. Dvije ljude poslije ovdje na zemlju. Oni koji se klanjaju smrti i ništaju i žive smrću i ništaju i oni koji se klanjaju besmrtnome, Bogu živome, Otcu i Sinu i Duhu Svetome koji njime žive i koji zadobijaju kroz njega vječni i neprolazni život. Hrišćani su svjedoci besmrtnosti, vječnoga i neprolaznoga života. Sve druge ideologije, pa ako hoćete i religije na ovoj zemlji, sve to od danas do sutra, ima u njima istina, ali su sve to male i sitne istine koje ne spasavaju čovjeka od grijeha, od smrti, od demonske
ove sile. Jedina koja sila koja spasava, to je sila Duha Svetoga, Hristos Gospod spasava od smrti, od grijeha i od demonske sile, od zla, darujući čovjeku vječni i neprolazni život. Zato su hrišćani najuzvišenija bića i hrišćansko zvanje, najuzvišenije zvanje i na zemlji i na nebu. I zato je u to ime i sagrađen ovaj hram i svi drugi hramovi u znak toga našeg prizvanja vječnog i neprolaznog. Svi hrišćani su svjedoci, živi svjedoci živoga Boga, nosioci besmrtnosti i neprolaznosti, jedino istinskog ljudskog dostojanstva. Jer ako čovjek nije besmrtno biće, onda kakva je njegovo dostojanstvo, šta je on? On je od crva ili od prava, ili od kornjače ili nekakvog drugoga. Smrtno i prolazno biće. Samo je hrišćanin onaj koji u sebe nosi silu Duha Svetoga, postajući besmrtno, vječno i neprolazno biće, takav je postao naš Danilo, danas zlatno dijete, ovo Božje dijete, novi sin svjetlosti božanske, a i vi svi zajedno sa njim, i neka Gospod blagoslovi i ovaj hram, i neka mi molitvama patrijarha Teofila III. I dalje mi bili utvrđivani u toj vjeri, u živoga Boga, i svjedoci postojali Hristovi i pripadnici Svete Jerusalimske Božje crkve, jedne Svete Zaboga i Apostolske koju ispovjedamo i uspjeći ovu vjeru i nosioci i pričasnici tijela i krvi Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Sve to pričešće je pričešće tom silom besmrtnosti i neprolaznosti, sjedinjenje sa živim Bogom, vječnim i neprolaznim sa Bogom čovjekom i sjedinjenje jedni sa drugim, sa vječnosti, za neprolaznost. Bogu našem u divnome, svetima prorocima, u svetim apostolima, u svjedinim svjedocima, svetom učeniku Korniliju, kojega danas proslavljamo, svetom Jovanu, Vladimiru, i u svima svetima predivnome, neka je slava i hvala u vjekove vjekova. Amin.